Ćao! Reci nešto za ovaj naš najnoviji film iz bolnice. Ćao da ide na YouTube. Jok ti ćeš. Ćao mama, čao Maki, čao tata, čao Vanja. Žena brine o meni. Evo ti je prstić. Ja, gled prstić. Imam još jedan, ali neću ti pokažem. Pokri se, hladno ti je. Kaže, sutra počinjem sa terapijom. Da vidimo da ti je noga. Kako izgleda? Idem tu, protezu, kako se zove, brace. Osjećam to hladno. Ali znaš šta, osjećam to hladno sa gornje strane kolena, ne toliko sa donje. Ovdje gore. Ovo ja pišem. Ne pila. Da osjećam iznad kolena da je hladno i baš hladno, a dole ne osjećam. To je zato što ti osjećaš da ti je hladno tu. I tu je stvarno hladno zato što ova mašinica na koju si priključen je puna puncata leda. A reci mi koliko mi sad pritisak povrati? Čekaj da vidimo je li još ovdje led unutra. Čekaj. Znači, ova mašina je puna leda i to cirkuliše ovuda. Ne znaju da su mi pritisak. Na Ivanu, ajde, mrdni malo prstima. A? Mrdni prstima. In krompiriće. Osjećam da me zateže butina sa zadnje strane. A ovo je taj neki drain koji je pun